Evo pred 8 mjesec dana, odnosno 31 dan, započeli su radovi na izgradnji javnog gradskog bazena u Puli. U tijeku je prva faza radova, to su zemljani radovi, zatim slijedi betonski temelji i temeljni razvod svih instalacija. Ta faza trebala bi biti gotova do kraja rujna mjeseca, a onda bi sljedeća faza bi bilo dizanje same konstrukcije, odnosno takozvana raubau faza koja bi bila negdje do sredine 12. mjeseca. Kad će građani moći uživati u bazenu? Pa ako ne bude nepredviđenih stvari koje su uvijek moguće u građevini, krajem svibnja, odnosno početkom lipnja sljedećeg godina.